Poštovani gledatelji, dobrodošli u 13. izdanje emisije Halo doktore. Emisija u kojoj ćemo pričati o šećernoj bolesti. Naime, šećerna bolest je bolest poznata još od davnina, pa čak i još iz drevnog Egipta. Poznato je da prvi opisi ove bolesti datiraju još sa papirusa iz 1552. godine prije Krista. A bolest se pojavljuje iz više razloga, no jednostavno rečeno, to je stanje kada nema dovoljno ili nema nimalo inzulina, odnosno hormona kojega luči gušterača. Šećerna bolest je rastući zdravstveno-ekonomski problem svuda u svijetu, pa tako naravno i kod nas. Prošli mjesec smo obilježili Svjetski dan šećerne bolesti. Prema posljednjim podacima objavljenih tih dana, u Hrvatskoj je registrirano preko 304 tisuće odraslih osoba sa šećernom bolešću. Tim povodom u goste smo pozvali doktoricu Jelenu Vučak-Lončar, voditeljicu odjela za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma službe za interne bolesti Opće bolnice Zadar. Doktorice, poštovanje i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Evo, nekakav uvod u šećernu bolest, bolest poznata od davnina, ali možete nam zapravo reći što je to šećerna bolest, odnosno koje vrijednosti šećera u krvi znače postojanje šećerne bolesti? Pitanje je vrlo jednostavno u smislu reći šećerna bolest znači naravno povišenu razinu glukoze u plazmi. Što to znači u brojkama? To znači da ako osoba u dva mjerenja zabilježi vrijednost glukoze u plazmi veću od 7 milimola po litri, da je to onda vrlo vjerojatno stvar u šećernoj bolesti kao takvoj. Sigurna dijagnoza donosi se nečim što se zove OGT test, odnosno test opterećenja glukozom, koji se radi u laboratorijskim uvjetima na način da bolesnik popije vodu u kojoj se nalazi 75 grama glukoze i ako osoba dva sata nakon tog testa ima vrijednost glukoze preko 11,1 milimola po litri u plazmi, onda ona 100% ima šećernu bolest. Isto tako, ako netko, nevezano za laboratorijske uvjete, dakle na glukometrima koje mogu uzeti od svojih prijatelja, susjeda, članova obitelji koji imaju šećernu bolest, ako dakle u dva navrata izmjeri vrijednosti glukoze u plazmi veće od 11,1, to također podrazumijeva da osoba ima šećernu bolest i ne mora nikakve testove raditi u smislu potvrde kroz ovaj ranije spomenuti test. Ako su vrijednosti između tih intervala, dakle između 7,8 i 11,1, to je jedno stanje koje se zna nazivati terminom predijabetes. I on zapravo predstavlja nešto što će vrlo vjerojatno dovesti do razvoja šećerne bolesti u pravom smislu te riječi. Rekla sam na početku, jednostavno je reći što je šećerna bolest kad govorimo u ovim brojkama. No ono što ona zapravo predstavlja za ljudski organizam je puno bitnije i puno važnije. Naime, problem je u tome što po nekim novijim čak razmatranjima često se zna reći na našim dijabetološkim susretima da je šećerna bolest zapravo bolest kardiovaskularnog sustava. Dakle, dijabetes kao problem pogađa u svakom smislu sve krvne žile našeg tijela, pa time ovisno i o tome na kojem organu se taj poremećaj više manifestira, dovodi do ispada u smislu razvoja komplikacija šećernih bolesti. O tome vjerujem da ćemo govoriti naknadno još. Naravno, evo, kako naši gledatelji mogu prepoznati šećernu bolest? Pa neki osnovni simptomi koje ljudi osjete su jedan opći umor, osjećaj slabosti, vrlo često pojačana žeđ. Uz tu pojačanu žeđ dolazi naravno i potreba za pijenjem, pa znaju reći da imaju učestalo mokrenje. Međutim, to učestalo mokrenje je najčešće posljedica prevelikog unosa tekućine zbog visoke razine glukoze u krvi. Onda sljedeće što znaju imati smetnje vida. Dakle, to su neke osnovne stvari koje se javljaju na početku, međutim, početak je vrlo relativan pojam kad govorimo o šećernoj bolesti. Naime, problem, ogromni problem, je u tome što je često bolest tipa šećerne neprimijećena dugi niz godina. I onda se događa da ostaje neprepoznata. Dakle, ljudi imaju problem u smislu te povišene razine glukoze koja pravi štetu na njihovim krvnim žilama, ali oni ne uspijevaju detektirati simptome. Dakle, ovi simptomi koje sam navela, oni se javljaju kad je stvar već uznapredovala. Naime, u trenutku kad osoba krene imati povišene razine glukoze, to najčešće bude nakon obroka. A uvriježeno je bilo dosad mišljenje da se radi uvijek laboratorijski nalaz na tašte. Recimo to da je to, kad govorimo o dijabetesu, nešto što često puta je varljivo dobar nalaz. Dakle, osoba će prije pokazati porast glukoze nakon obroka i nama je drago da naši bolesnici odrede vrijednost glukoze u krvi na njihovim glukometrima i to nakon obroka, jer nije problem imati šećer na tašte povišen.
govorim sad uvjetno rečeno, dakle kad govorimo o nekakvom samom dijagnosticiranju dijabetesa kao takvog, već je pitanje kakav je pod opterećenjem. Bilo da je to sa ovom glukozom u laboratoriju ili da je to u kućnim uvjetima na glukometar. Kako se liječi šećerna bolest i koji su zapravo ciljevi liječenja šećerne bolesti? Jako dobro pitanje. Liječi se ono što je baza i temelj, korekcijama stila života. Ovo o čemu više želim staviti sad naglasak je zapravo šećerna bolest tipa 2. Naime, otprilike 93% bolesnika s ovom bolesti su tip 2 dijabetičara. S druge strane, oko 6% su bolesnici koji imaju tip 1 šećerne bolesti. Način liječenja je drugačiji. U kom smislu? Dakle, osoba koja ima tip 1 šećerne bolesti, to su obično mlađi ljudi, gdje je autoimuna priroda nastanka te bolesti. Dakle, kod njih je jedini način rješavanja problema uzimanje inzulina. Tu nema govora o nečem drugom i naravno ono što se podrazumijeva i što je temelj liječenja svih tipova šećerne bolesti, a to je promjena stila života u smislu korekcije prehrambenih navika i u smislu redovne tjelesne aktivnosti. Dakle, dijabetes podrazumijeva potrebu za mijenjanjem stila života. To je ono što je najteže. Međutim, motivacija je tu jako bitan faktor. I zato osobno držim i općenito moje kolege koji se bave time da je jako važno upozoriti naše pacijente do čega može dovesti neliječena šećerna bolest. Dakle, liječenje, rekoh, baza je dijeta i tjelesna aktivnost. Kad govorimo o tipu 2 šećerne bolesti, pošto je zapravo u korijenu te bolesti problem s prekomjernom tjelesnom težinom. Dakle, mi moramo ciljati na redukciju tjelesne mase kako bismo postvarili benefit na bolju regulaciju glikemije, dakle šećerne bolesti. Uglavnom, ti bolesnici koji bolest razviju u kasnijoj životnoj dobi, iako moram se tu ograditi reći da u novije vrijeme taj tip 2 šećerne bolesti vezan s pretilošću se nažalost sve češće javlja u puno mlađih ljudi. Nažalost, javlja se čak kod adolescenata i čak i djece, zato što se pokazalo prema posljednjim istraživanjima, i to je nešto što je porazno za našu lijepu Hrvatsku, da je preko 50% populacije u Hrvatskoj s prekomjernom tjelesnom masom. Otprilike 40%, dakle, od ukupnog broja naših građana ima prekomjernu tjelesnu masu, a 20% baš ima dijagnozu pretilosti. A ta pretilost onda generira da s vremenom dolazi do svojevrsnog iscrpljenja beta stanica gušterače koje su zadužene za proizvodnju inzulina. Zbog viška kilograma događa se svojevrsna neosjetljivost, odnosno smanjena osjetljivost stanica našeg tijela na taj postojeći inzulin. I te dvije stvari su zapravo osnovni patogenetski mehanizam razvoja uopće šećerne bolesti tipa 2. Dakle, ponavljam, nju ima 93% stanovništva i u tom smislu je ona užasno bitna jer su izdvajanja koja se u financijskom smislu daju za rješavanje tog problema doista golema. Za cijeli svijet, a pogotovo za jednu zemlju poput naše. Sad ćemo već polako preći na metode liječenja. Što ako se bolest ne liječi adekvatno, odnosno kakve komplikacije onda mogu nastati? Dakle, nadovezat ćemo se na ovo od prije. Kako sam rekla, temelj je promjena stila života. Ako se bolesnik prepozna na vrijeme, međutim, to je problem. I opet, zbog onoga što sam rekla, dijabetes je dakle tihi ubojica. Obično, u trenutku dijagnoze šećerne bolesti, prema statistici, oko 8 godina je bolest već lagano tinjala u bolesnicima, bez da su oni primjećivali ikakve drastične tegobe. I to je razlog zašto prema također statističkim friškim podacima oko 40% bolesnika s ovom bolešću još uopće nije otkriveno. Dakle, oni ni ne znaju da imaju dijabetes. I onda nam se često događa da u našu ambulantu dođu ljudi koji imaju toliko lošu regulaciju šećerne bolesti da je izostala ona jedna međufaza od promjene stila života do uvođenja inzulina. A ta međufaza može biti jako duga. Jer nakon promjene stila života uvode se, srećom, zahvaljujući znanosti koja je jako napredovala, barem što se tiče dijabetologije i terapijskog pristupa u dijabetesu, cijeli niz lijekova kojima mi danas raspolažemo i koji imamo tu kod nas, iste kao i bilo gdje drugdje u svijetu, kojima na više nivoa možemo ciljati na mehanizme nastanka šećerne bolesti. Tako da imamo lijekove koji će utjecati na neosjetljivost na inzulin, imamo lijekove koji će utjecati u smislu djelovanja na naš probavni trakt, da imitiraju hormone koji inače postoje u normalnom zdravom organizmu koji su kod dijabetičara prisutni u sliženoj razini, to je glukagon-like peptid hormon, koji praktički pomaže da naša gušterača bolje radi, da naša crijeva na drugi način
utječu vezano za cijelu tu priču sa probavom i u kontekstu toga apsorpcijom glukoze. Nadalje, isto je tako bitno analozi GLP-1. Sad je to možda malo za ljude koji nas slušaju komplicirana terminologija, ali se dakle radi o lijekovima koji oponašaju naš fiziološki odgovor u organizmu koji se dogodi unosom hrane u tijelo i oni time utječu na smanjenje razine glukoze u plazmi. Onda sljedeća stvar, isto lijekovi koji putem mokračnog sustava eliminiraju višak glukoze iz tijela. Onda lijekovi koji utječu na samu gušteraču da iz nje potiskuju izlučivanje van, odnosno stvaranje inzulina koji onda pomaže da se glukoza koja je povišena u razini u krvi spremi na prava mjesta u naše stanice. To je inače osnovni problem koji nastaje u tijelu kad nema inzulina. Ne može se spremiti iz krvi ta povišena glukoza koja na jedan način toksično djeluje na krvne žile na prava mjesta. A gdje? Svuda, jer sve stanice u tijelu za svoj rad trebaju kao energiju, naravno, glukozu ili i se iz drugih nekakvih produkata u organizmu, onog što unosimo hranom, ta glukoza stvara. Tako da, gledajući na cijelu tu priču u smislu problema sa lijekovima, ne mogu reći da postoji problem kao takav. Dakle, lijekove imamo. Ali kad nam dođe bolesnik kod kojeg je uznapredovala bolest, kod kojeg je gušterača iscrpljena, vi ništa od tog, od cijele palete lijekova kojima raspolažemo, koji se primjenjuju ili peroralno, dakle kao tablete, ili se daju u vidu injekcija koje podrazumijevaju potkožnu primjenu koja je praktički bezbolna, nažalost kod dobrog broja njih se mora odmah ići na inzulinsku terapiju. I to je tužno, jer to znači da je bolest uznapredovala i onda oni imaju, ovo što ste pitali, oni imaju komplikacije već u trenutku dijagnoze. Ostali bolesnici koji dođu na vrijeme, zato je jako bitno i sad evo apelirala bi na naše gledatelje i na naše sugrađane, da razmišljaju o tome je li možda u obitelji netko imao šećernu bolest tipa 2, da li imaju neke od simptoma, da uzmu nekad od susjeda ili kod liječnika obiteljske medicine glukometar, provjere razinu glukoze u plazmi, jer to može dovesti do toga da se pravovremeno dijagnosticira bolest, da se odgodi potreba za inzulinom, čega se oni najviše boje, a ono što je najvažnije, zašto uopće liječimo dijabetes, da ne bi dobili komplikacije šećerne bolesti. E sad, koje su to komplikacije? Dakle, rekla sam malo prije, ovisno o tome koja krvna žila je pogođena, ali od kardiovaskularnih, dakle u smislu infarkta miokarda, infarkta srca, moždanog udara, slabljenja vida do sljepoće, oštećenja bubrega koje može rezultirati u konačnici zatajenjem i potrebom za dijalizom i transplantacijom bubrega, potom oštećenja perifernih krvnih žila. To je ona situacija kad ljudi naprave 100 koraka i onda osjete grčeve ili bolove u nogama. Dakle, to je manifestacija oštećenja periferne cirkulacije koja, ako se ne daj Bože, stvori rana na nozi koja otežano zarasta i to otežano zarastanje rana također može značiti da je u pozadini priče šećerna bolest. Dakle, to u konačnici može rezultirati sa amputacijom ekstremiteta. To je ono čega se možda najviše boje kad govorimo o komplikacijama. Da, vjerujem da je našim gledateljima dosta toga i poznato, ali ovo što ste nabrojali doista su teške komplikacije. To su teške komplikacije, no ono što je još žalosnije u kontekstu novca, isto moram reći, dakle, od ukupne financijske, dakle, svote koja se izdvaja u našoj državi na godišnjoj razini, ovo su podaci za prošlu godinu, 4,6 milijardi kuna odlazi na troškove liječenja šećerne bolesti. A ono što je tužno je da od tog novca, od 4,6 milijardi kuna, 88% odlazi na sanaciju komplikacija šećerne bolesti. To je ono što je tragično. To znači da imamo jako puno prostora za djelovat. Svi mi, a evo i vi, zato nisam mogla ne odazvati se vašem pozivu da dođem tu. Dakle, moramo detektirati, pokušati detektirati što je ranije moguće ovaj problem, pristupiti mu ozbiljno, motivirati ljude koji ga imaju ili kojima prijeti opasnost da razviju šećernu bolest, a ponavljam, to su poglavito oni koji su s viškom kilograma. Dakle, nek se ljudi pokrenu i u smislu kretanja i u smislu, dakle, bilo kakve tjelesne aktivnosti koja podrazumijeva potrošnju kalorija, samim time i pad razine šećera u krvi do normalnih okvira, korekciju prehrane koje podrazumijevaju smanjen unos ugljikohidrata, koji podrazumijevaju smanjen unos nezdravih masti. Dakle, to je sad nešto što je tema za nutricionističke krugove i to je ideja za iduće gosta da se malo više pozabavi općenito prehranom, jer dijabetes malo kad dolazi sam. Kako sam rekla da se ovaj dijabetes tipa 2, tip 1 često dolazi sam, ali dijabetes tipa 2 koji podrazumijeva postojanje ne samo šećerne bolesti, dakle on podrazumijeva još nekoliko stvari, uz njega vrlo često idu
naslonjeno na debljinu, i hipertenzija i hiperlipidemija. Dakle, povišen arterijski krvni tlak i povišene masnoće u krvi. Što sve skupa vodi većoj manifestaciji ovih svih komplikacija kojima je u podlozi dijabetes. Zato moram reći, naši bolesnici vrlo često se neugodno iznenade. Kad nam dođu u ambulantu, bez iti jednog lijeka do sad. Što uzimate? Ne uzimam ništa. A onda odu sa preporukom o uzimanju 4 nova lijeka. Jer to najčešće bude i lijek za šećernu bolest, onda to bude i lijek za regulaciju krvnog tlaka, pa to bude i lijek za regulaciju masnoća, ali ne samo da bi masnoće bile dobre, to je nešto što često puta nekako oni smetnu s uma, ti lijekovi se daju s drugom idejom, jer sve lijekove koje dajemo, dajemo na osnovu nečega što se zove evidence-based medicine. Dakle, sve danas što činimo, činimo na osnovu svjetskih kliničkih ispitivanja koja su provedena na velikom broju ispitanika i zahvaljujući kojima se pokazalo da svaki taj lijek ima svoje mjesto u tom slijedu razvoja bolesti. Kako šećerne, tako i utjecaj lijekova za masnoće. Nije to samo stvar spustiti razinu masnoće, već je to i stabilizirati plakove na krvnim žilama koji ako se odvoje mogu dovesti do infarkta ili moždanog udara. Nekad možda kolege ne uspiju reći svaki taj detalj bolesnicima. Mene osobno to veseli, rečim da sve to što uzima ima neku svrhu. I onda ih to drži, jer to je često problem. Da onaj koji ima dijabetes, dakle situacija, pitali ste me bili za brojke, dakle u Zadru je situacija glede brojki slična kao u ostatku Hrvatske. U smislu da je otprilike se smatra da je negdje prema udjelu građana Zadra, odnosno naše županije cijele u Hrvatskoj, smatra se od ovih 304 tisuće bolesnika sa šećernom bolešću da je kod nas preko 10 tisuća njih. Ali onda opet pitanje koji od njih jesu otkriveni. Tako da je, te brojke su doista alarmantne, ali ja bih da budu još veće, odnosno to bi značilo da smo uspjeli doći do ljudi i da smo uspjeli ih potaknuti da krenu otkrivati svoj problem. A recite već, apropo toga da se ne razlikujemo ovdje od ostatka Hrvatske, koliko zapravo onda mediteranski tip prehrane može pomoći? Jer došao sam do nekog podatka da, recimo, kad govorimo o prehrani i utjecaju i edukaciji o prehrani, da prosječno dijete u zapadnom svijetu kroz marketing, dakle kroz reklame, u jednom satu dobije najmanje 17 poruka koje su opasne za njegovo zdravlje. A to je znači da konzumiraju, ne znam, čips, sokove, hamburger. Kako to onda komentirate? Evo, upravo ste time dali odgovor na pretpostavku. Dakle, pretpostavka, i to sam i ja tako smatrala i svi mi koji se bavimo više sa šećernom bolešću, dakle, pretpostavka je da mi koji živimo tu, nečem što se zove mediteranske zemlje, bi sukladno prehrani koju uzimamo, maslinovom ulju, ribi, povrću, voću, trebali biti zdravi od ostatka populacije. Kao što su recimo Francuzi, postoji francuski paradoks. To je vezano za... To vi znate, vjerojatno bolje. Ali je stvar u tome što je, nažalost, ono drugo što ste spomenuli, dakle, McDonald's u našem gradu, ovo je sad svojevrsna antireklama za McDonald's, općenito nezdrav život, sedentarni stil života, dakle, sjedilački stil života, komfor kojem nas je civilizacija i vrijeme u kojem živimo navikla, dakle, korištenje automobila i u situacijama kad nam možda i ne treba, hrana koja je brza hrana, koja je praktičnija. Sve to je dovelo do toga da naši ljudi, nažalost, nisu ništa zdraviji, već su da pače jednako, ako ne i gore, regulirani, jer ovaj sjever Europe, recimo Skandinavije, oni su puno osvješteniji po pitanju, na primjer, korištenja bicikla u jednoj Danskoj, Nizozemskoj. Dakle, to su zemlje u kojima promet se bazira uglavnom na vožnji bicikla. Dakle, ti ljudi se puno više kreću od nas. Kod njih ćete jako rijetko srest pretile ljude na ulici, debele ljude. No, možemo reći, ako imaju tu nesreću da nemaju mediteranski tip prehrane, onda se barem bave tako, na taj način, sportom ili rekreacijom. Educiraju se i nastoje. Svjesni su zapravo važnosti održavanja nekakve idealne tjelesne mase, jer ona generira cijeli niz problema. Možete nam reći onda, doktorice, kakva je situacija glede regulacije šećerne bolesti ovdje kod nas u Hrvatskoj? Pa, situacija je slična kao i drugdje u svijetu. Ja se tu mogu sad osvrnuti na naše bolesnike u Zadru i to sam malo prije krenula pričat, pa sam samu sebe prekinula. Problem je što statistika kaže ovako. Dakle, od onih bolesnika koji znaju da imaju šećernu bolest,
33% je dobro regulirano. Ostalih 33% je granično dobro regulirano. A 33% je jako loše regulirano. I čemu to možemo zahvaliti? Možemo zahvaliti tome što bolesnici često, kad dobiju prvi lijek, nažalost puno njih kao da zaboravi da ima dijabetes, ako se radi o tabletama, o peroralnoj terapiji. I onda se zna dogoditi da nekoliko godina ne odlaze na kontrole. Da neredovito kontroliraju svoj šećer jer ih to bockanje inkomodira. Onda se zna dogoditi, ima i takvih koji kažu dala mi je tri lijeka, daj ima ova dva mi ne trebaju, dobar sam ja i bez toga. Dakle, to je jedna ta nesuradljivost koja mislim da je posljedica možda nedovoljno prisutne svijesti o važnosti problema i o tome da su oni zapravo ti koji su glavni u liječenju svoje bolesti. Mi kao liječnici smo tu u ulozi moderatora, u ulozi nekada i motivatora. Zato je jako važna i suradnja nas, bolničkih liječnika, sa liječnicima obiteljske medicine. Jer, nažalost, često puta taj bolesnik dođe u našu ambulantu i onda ga ne vidimo po 6-7 godina. On se prati kod svog liječnika. Problem je i zagušenost obiteljskih liječnika cijelim nizom, brojem pacijenata i papirologijom koju moraju obavljati, koju nema tko drugi za njih odraditi. I onda se događa situacija da vrlo vjerojatno pacijent nazove nekog od svojih obiteljskih liječnika i samo kaže, molim vas doktorice, one moje lijekove što mi inače dajete. Bez da dođe napraviti nekakvu revaluaciju i svoje šećerne bolesti i komplikacija. To ste me isto pitali prije po čemu gledamo je li bolest dobro regulirana. Postoji nešto što se zove glikirani hemoglobin. Dakle, ja sam samo zamolio, pri kraju smo emisije pa da možemo dakle, još samo malo... Samo to je važno dakle, za one koji imaju šećernu bolest. Bitno je, ako nije dobro regulirana, obavezno napraviti, pa čak i ako oni misle da je dobro regulirana, tromjesečni prosjek šećera ili u narodu zvan špijun za glukozu, zove se HbA1c. Ako je taj broj manji od 7, znači da je šećerna bolest prilično dobro regulirana, iako bi bilo idealno imati ga 6,5%. Ako su te vrijednosti preko 7,5%, a osoba nema 90 godina, onda je važno da se javi svom liječniku, da se vidi da li se može promijeniti terapija koju uzima, da li se treba pojačati, da li je možda došlo vrijeme za uvođenje inzulina ili može sam bolesnik korekcijom svojih prehrambenih navika koje su najčešće u podlozi lošije glukoregulacije popraviti stvar i zapravo, neću reći izliječiti sebe, ali pomoći sebi. Meni se čini da bi još jedna emisija gotovo bila i premalo za ovakvu temu. Recite nam, uskoro imate i novosti ovdje po pitanju preseljenja ambulante i dnevne bolnice, ukratko. Tako je, znate već da cijela poliklinika kreće praktički s radom i krenula je već u nekim segmentima, tako evo i naša interna služba se počela preseljavati u prostore nove poliklinike. Mi smo do sad kao endokrinologija na odjelu imali na raspolaganju 14 kreveta, a u ambulanti doduše svega dvije prostorije, od kojih jedna bila prostorija za naše sestre, a druga za liječnike. Srećom, evo u prostorima poliklinike su nam najavili da ćemo imati dvije ambulante povezane sa sestrinskom i odvojeno ćemo imati i prostor za endokrinološki ultrazvuk, jer to je tema za drugu emisiju. Tako je. Radimo i ultrazvuk štitnjače do štitnih žljezda i ovisno o potrebama onda i citopunkcije, tako da je to jedno novo radilište. Onda zapravo možemo našim gledateljima priopćiti dobru vijest, da će biti boljih uvjeta. Ali ima još i bolja vijest. A još bolja je vijest da smo krenuli s radom, za sad više na toj nekakvoj virtualnoj razini, ali od nove godine, ako se uspijemo kadrovirati, zadovoljavajuće, da sve trebate ljude koji će raditi. Tako da ako uspijemo riješiti prema obećanjima naših nadređenih i tu križaljku kadrovsku, onda bi krenuli i sa radom naše dnevne bolnice. A dnevna bolnica bi bila poglavito dijabetološka. Dakle, to bi bila prilika za loše regulirane dijabetičare da nam dođu i da kroz 5 dana prođemo priču sa njihovim eventualno razvijenim komplikacijama, sa stanjem regulacije njihove šećerne bolesti, da kroz tih 5 dana kojima neće morati ostajati noćit u bolnici, dakle na dnevnoj razini, ujutro od 8 sati do 15 sati bi ih popratili, pratili njihove razine glukoze u krvi, učili ih o dijeti, o tjelesnoj aktivnosti, o regulaciji šećera, o korištenju glukometara ako se radi o novootkrivenim bolesnicima i naravno, kažem, revaluirali stanje onoga što je eventualno dotad oštećeno, korigirali terapiju i dogovarali s njima dalje plan. Dakle, za one koji nisu dobro regulirani ili su možda novootkriveni dijabetičari i ako njihovi liječnici procijene da trebaju pregled kod dijabetologa, tu smo u dnevnoj bolnici od nove godine. Eto, hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji. Pretpostavljam da će biti još dobrih povoda da se nađemo ovako. Još jednom zahvaljujem na gostovanju.
Evo, poštovani gledatelji, bila je to emisija Halo doktore, 13. izdanje emisije u kojem smo pričali o šećernoj bolesti i vjerujem da ste čuli puno korisnih podataka i vjerujem da smo se svi skupa dobro educirali. Lijep pozdrav!